Na točki Iši, nadaleko poznati advent u Zagrebu je počeo. Uskoro ćemo tamo i uživo od naše Zorane Čiča Kulić, ali prvo ponuda i posljednje pripreme. Adventski duh zavladao je glavnim gradom. Dobro raspoloženje i gužva u ocu 40 dana adventa u Zagrebu. Jako je lijepo uređeno i najveće vjerujem da će biti jako osvjetljeno i da će biti čarobno. Najviše mi se sviđa bor ukrašene klizalište. Jako nam se sviđa bogata je ponuda hranom i pićem, razni suveniri, poklončići. Evo sve u svemu lijepo, čekamo paljenje lampica i to je to. Već prvog adventskog vikenda u Zagreb su stigli mnogi turisti. I'm here with my grandma and her sisters. And we wanted to try something new, so we choose the Zagreb and we really like it. This is my third time here and Zagreb is just beautiful. It's an awesome city. I love Croatia. Na svakom putku nude se tradicionalne delicije, kobasice, fritule, kuhano vino, a cijene u eurima više nego lani. Smatram i dalje da je pristupačno, jer ne dolazi se svaki dan na advent, to se malo proba i to je to. To je naša specijal kobasica. I evo gore ovaj sir koji je kao dodatak. To su fritule od naših baka, recepti su od naših baka, imamo razne preljeve. Sve radimo sami i trudimo se biti svake godine sve bolje i bolje. Cijena? 5,90. Slatko ili slano, za svakoga po nešto, ugostiteljska ponuda je raznolika. Htjeli smo se istakliti, pa da imamo 5 vrsta pizza, od 8 do 9,5 eura, sva mislim da je vrijedna cijena. Posjetitelji ponudom zadovoljni, cijenama baš i ne. Cijene su ok, znači moglo bi to biti bolje za nekog ko dolazi, ko plaća prijevoz i smještaj je podosta skupo, ali ok. To već znamo da su malo veće cijene, ali sad ko voli nek izvoli. I to je to. Ove godine zbog obnove od potresa adventa na Gornjem gradu nema, ali tu su nove lokacije. Organizatori očekuju rekordnu godinu. S obzirom na vremenske prilike, odnosno neprilike, ipak diktiraju last minute otkazivanja, ali ovo što sad vidimo, vikendi su gotovo potpuno popunjeni, a u tom smjeru idu nekako i ovako i čitav tjedan. Unatoč kiši koja je u jednom trenutku rastjerala građane, prva adventska svijeća na Manduševcu je upaljena. Malo još ako se spusti temperatura, ova kiša bi se mogla pretvoriti u snijega, onda bi to stvarno bilo čarobno. Novost ove godine jest da ćemo imati i doček, dječji doček nove godine, 31.12. na tri lokacije. Advent u Zagrebu traje sve do 7. siječnja.